nekažnjenskim poljoprivrednim zemljištima, da. Parkovima prirode i slično. S obzirom da će se sad oporezivati oni koji su sredili svoje stanje, s obzirom da će se oporezivati uglavnom oni koji su sredili svoje stanje, da. Što će se dešavati sa ovim biološkom, vidimo da je jedna sporost u rješavanju zadnjih integranja, unatoč svim alatima koje danas imamo i satelitskim snimkama, i mogućnost dobijanja brze informacije, jednostavno ne vidimo neki progres. Dakle, svi oni koji su sagradili do 21. lipnja 2011. godine, a gradili su bespravno, omogućili smo im da mogu te svoje prostore ozakoniti, odnosno legalizirati te svoje kuće ili poslovne prostore, ne znam, garaže, poljoprivredne kuće itd. Omogućili smo ih ukoliko taj objekt zadovoljava kriterije da nije na nekom prometnom koridoru, da nije u zaštićenom području prirode itd. itd. Svi oni koji to nisu napravili, a izgradili su prije 2011. godine, preuzeli su na sebe odgovornost zbog toga što smo taj rok u kojemu su oni mogli podnijeti zahtjev za legalizaciju, nisu ispunili, odnosno propustili su taj rok. I oni su praktično u istoj poziciji kao i oni koji su i nakon 2011. gradili bespravno. Kao što vidite, Državni inspektorat u ovom trenutku prišao je ozbiljnim uklanjanju brojnih objekata, u ovom trenutku na području Istarske županije, a i na drugim prostorima, prije svega obalne Hrvatske, gdje rušeći izgrađene objekte šalje država itekako jasnu poruku da nećemo tolerirati bespravnu gradnju. U isto vrijeme, u ovom trenutku vam je u Hrvatskom saboru prošlo prvo čitanje zakon o građevinskoj inspekciji, gdje smo svjesni činjenice da je Hrvatska, da je u Hrvatskoj još uvijek nas prilično intenzivna bespravna gradnja, da nemamo dovoljan broj građevinskih inspektora, da i inače u Hrvatskoj nedostaje u ovom trenutku veliki broj radnika, posebno građevinske struke, i da u Hrvatskoj zaposleno nešto manje od 70 građevinskih inspektora, htjeli smo uključiti u zaustavljanje, sankcioniranje, kažnjavanje bespravne gradnje i 880 komunalnih redara koji su zaposleni u lokalnom samoupravi da nam pomognu da vrlo brzo promptno reagiraju čim se zakopa prva lopata da zaustave to bespravno gradilište i da kažnjavaju. I mi smo propisali vrlo, vrlo, vrlo visoke kazne. Ne samo to, nego ukoliko se bespravno gradi u zaštićenom obalnom području mora, to je kazneno djelo. Dakle, država je u ovom trenutku napravila sve rušeći zgrade bespravne, s druge strane angažirajući komunalne redare, puno veći broj kontrolora svoje vrstnih na terenu bespravne gradnje i povećavanjem i sankcioniranjem, odnosno povećavanjem kazni, učinili smo sve da tu bespravnu gradnju riješimo i nećemo je tolerirati. I to je ono što nije dobro. Nama je prostor uz ljude najvažniji resurs ove države i ukoliko taj prostor ne budemo čuvali, režimo gradnju na kojoj sjedimo i to moramo biti svjesni. To je jedan sociološki, ne znam kakav već problem u Hrvatskoj je i želimo evo, taj problem čim prije završiti dodatno. Država prvi puta nakon praktično gotovo 2 stoljeća ulazi u rješavanje i ažuriranje katastra i zemljišne knjige. Ne bili našim sugrađanima riješili pitanje vlasništva, uknjižili ih na njihove zemljišta, na njihove nekretnine, jer često puta čujemo povratnu informaciju kao ljudi se upuštaju u bespravnu gradnju jer su im nesređeni imovinsko-pravni odnosi, upisani su, ne znam, na njihovim česticama njihove preci ili nisu te zemljišne knjige i ta osnovna evidencija o zemljištu nije ažurirana, pa je to, eto, kad već ne mogu dobiti građevinsku dozvolu, dok ja nju dobijem, idem, upuštam se u bespravnu gradnju. To nisu opravdanja, mi ćemo to zaustaviti, ali u isto vrijeme ćemo u idućih do kraja ovog desetljeća 600.000 hektara građevinskog zemljišta upisati doista na stvarne vlasnike, što će onda i taj eventualni argument, rekao bih, izbiti i ljudi neće imati nikakvi argument da ne rade, ishode, ne pravi projekt koji je tema današnje konferencije, ne dobiju građevinsku dozvolu i ne budu gradili po zakonu. I zato ćemo, i samo još samo jedna stvar, evo to ću time ću završiti, kad već govorimo o novom zakonu o gradnji, ispričavam se, pojednostavno ćemo,
proces izdavanja građevinske dozvole za sve obiteljske kuće, za sve višestambene zgrade koje su namijenjene prvenstveno stanovanju, a posebno priuštivom stanovanju.